Ovdje imamo jedan vrlo jednostavan bazer koji je protočni, znači neće zauzeti kanal. U njega utaknemo neki od kanala na konektor od serva i ovo utaknemo u prijemnik. Evo ovdje imamo jedan primjer na radar spojeno i sada ću na radar staviti protočni bazer i pokazati kako radi. Evo sad imam spojen taj protočni, evo on pokazuje da svijetli kroz njega na radar servo i sad pomićemo, znači on ne smeta radnji. A ako se neko vrijeme ništa na kanalu ne događa, čekamo, on će početi pištati. Jedina mana je u slučaju da se odspoji glavna baterija kod pada, što se događa, onda nam treba kvalitetni drone keeper, ali ovo je vrlo jeftino rješenje i ako 15 sekundi ništa ne diramo, on će početi pištati. I sad na stolu se čini dugo, evo ga pišti, i to prilično glasno. I on znači cijelo vrijeme pišti dok ponovo ne dobije signal. Evo ga, i ponovo ne pišti. Znači dovoljno je ne dirati palice i on će početi pištati. Znači nema nikakve aktivnosti i počinje. Prilično glasno i opet bilo kakvi pomak i prestaje.